Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, u nastavku donosimo sljedeće vijesti. Od danas na svadbama u Virovitičko-podravskoj županiji dozvoljeno samo 50 uzvanika. Na tome području u posljednja 24 sata zabilježen je jedan novi slučaj zaraze koronavirusom. U Hrvatskoj 146 novooboljelih. Obilježena 29. godišnjica oslobođenja virovitičkog prigradskog naselja Jasenaš. To je prvo oslobođeno naselje u Hrvatskoj koje je odredilo nastavak Domovinskog rata i sačuvalo Viroviticu od topničkih napada. Navodnjavanjem i strojnom berbom do opstanka duhanske proizvodnje. Na danu polja Slatinskog agroduhana predstavljen pokusni uzgoj duhana uz navodnjavanje kap na kap. U protekla 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 146 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a dvije osobe su umrle, izvijestio je jutros na konferenciji za novinare ministar zdravstva Vili Beroš. Podsjetio je da je danas 189. dan od pojave COVID-19 u Hrvatskoj, a trenutno imamo ukupno 2650 aktivnih slučajeva. Na bolničkom liječenju od jučer je 28 novih osoba. Na respiratoru ih je 14, u odnosu na jučer 4 nova bolesnika. Nacionalni stožer na prijedlog stožera Splitsko-dalmatinske županije ukinuo je odluku o zabrani rada tamošnjih teretana, pa će one moći ponovno raditi uz primjenu epidemioloških mjera. A danas je stupila na snagu odluka Nacionalnog stožera civilne zaštite o ograničavanju broja osoba koje mogu prisustvovati svadbenim svečanostima u Virovitičko-podravskoj županiji. Riječ je o posebnoj epidemiološkoj mjeri za to područje kojom se propisuje ograničenje od 50 uzvanika na svadbama. Mjera je donesena na prijedlog lokalnog stožera civilne zaštite zbog toga što su se svadbe pokazale kao najčešći izvor zaraze koronavirusom, a provodit će se 14 dana. U tih 14 dana pratit ćemo epidemiološku sliku na području Virovitičko-podravske županije. Ako bude trebalo, tu odluku ćemo predložiti da se produži. Ako ne, jednostavno ako prođe 14 dana, situacija se smiri, ona se ukida. U protekla 24 sata u Virovitičko-podravskoj županiji zabilježen je jedan novi slučaj zaraze koronavirusom. Riječ je o mlađoj ženskoj osobi, zdravstvenoj djelatnici koja ima blage simptome bolesti, a do sada je bila u samoizolaciji. Testirala se prije povratka na posao. Na tome su području trenutno aktivna 32 slučaja zaraze, a od početka epidemije koronavirusom se zarazilo 69 osoba. Potvrđeno je da je zaraženo dvoje djelatnika opće bolnice Virovitica, čiji ravnatelj Dinko Blažević naglašava da niti jedan odjel nije zbog toga zatvoren, kako se posljednjih dana moglo čuti u javnosti. Informacija da su pojedini odjeli zatvoreni nije točna. Mi smo sve kontakte ovih dviju navedenih djelatnika izolirali, znači njima je izrečena mjera samoizolacije, reorganizirali organizaciju rada na pojedinim odjelima i cijela situacija je i više nego pod kontrolom. A osim svadbenih svečanosti, čestim izvorima zaraze pokazali su se i noćni klubovi. Pridržavaju li se oni preporuka o radu do ponoći i provodi li inspekcija kontrole, na konferenciji za novinare odgovorio je Josip Job iz Virovitičke službe civilne zaštite. U protekli mjesec dana svi skupovi preko 99 ljudi i svih 8, odnosno 9 noćnih barova ima obaveznu kontrolu od strane inspekcije civilne zaštite. Znači, ovo što ste postavili pitanje, da li radi inspekcije posao, radi. Nema večeri, nema dana, nema rada noćnog kluba kod kog nije bio inspektor civilne zaštite. No međutim, još uvijek je preporuka nekada da se ide na odgovornost, na savjest vlasnika i na goste koji su prisutni ovoga, da se ne ide sankcionirati. Ljudi zlorabe na neki način ovoga rad noćnih klubova, ali imaju prema odluci do 5 sati ujutro mogu raditi. Tako da smo primali 6 noćnih klubova, sad ih imamo 9. U vrijeme korone se još 3 registrirala kao noćna kluba. No, zapravo smisao svega inspekcije i nas i ovo što uporno govorimo je da budemo odgovorni,
apeliramo na mlade da paze i ostalo, to je zasad smisao, dok ne dođe do crnog scenarija. Ako dođe do crnog scenarija, onda će ići ad hoc zatvaranje. Obilježena je 29. godišnjica oslobođenja virovitičkog prigradskog naselja Jasenaš. Bilo je to prvo oslobođeno naselje u Hrvatskoj kojim se spriječio prodor neprijateljske vojske u Viroviticu i ostvarenje srbočetničkog sna o Velikoj Srbiji s granicom Virovitica-Karlovac-Karlobag. U sjećanje na tu prvu organiziranu akciju pripadnika Zbora narodne garde i policije kod spomen obilježja u Jasenašu zapaljene su svijeće i još jednom naglašena važnost prisjećanja na važne dane u novijoj hrvatskoj povijesti. Samo 10 kilometara udaljen od središta Virovitice, Jasenaš je na početku Domovinskog rata bio ključno mjesto obrane toga grada. To je znači prvo oslobođeno naselje u Republici Hrvatskoj tada kada je Hrvatska država najteže krvarila, kada je počela najveća agresija u povijesti na Hrvatsku državu. 2. rujna 1991. godine oko 350 pripadnika Zbora narodne garde i policije u prvoj organiziranoj akciji oslobodilo je Jasenaš od neprijateljskih snaga i sačuvalo Viroviticu od daljnjih napada. Banjalučki korpus je bio na izviđanju, njihovi tadašnji zapovjednici, i da će u roku tjedan dva ovdje doći postaviti teško topništvo iz Banja Luke i tada bi Virovitica prošla kao Pakrac, kao Vukovar i tako dalje. I možemo reći da je ova akcija upravo doprinijela da je Virovitica nakon toga više nikad nije bila uopće u poziciji da je napadne s teškim topništvom, da je razara. Izravni povod ipak je bio napad iz Jasenaša na Rezovačke krčevine. Neprijatelj je među ostalim na prvi dan školske godine gađao školsku zgradu u tome naselju. Djeca su sat vremena prije otišli iz škole, znači oko 3 sata su otišli kuće, u 4 sata su oni napali baš školi, pogodili školu minobacačima i trafostanicu u Rezovačkim krčevinama. Bila je jedna gospođa Blažević teško ranjena i nekoliko još civila. U akciju oslobađanja Jasenaša hrvatski su bojovnici krenuli 2. rujna u ranim jutarnjim satima. Opkolili su naselje s 4 strane i od neprijateljskih snaga oslobodili ga prije podneva. Na mom pravcu smo imali 2 mrtva neprijateljska vojnika i dva smo zarobili, a na ovom dijelu baš tu gdje stojimo, znači naš Mikeš, oklopno vozilo je, evo baš tu iza nas, nastradalo, pogođeno komunitarnom minom gdje smo imali 5 ranjenih naših momaka, znači niko nije smrtno stradao i jedan nam je bio ranjen, znači na ulasku Jasenaš sa malokalibarskom snajperskom puškom u nogu, tako da smo eto uspjeli bez žrtava. Oslobodivši Jasenaš nisu se, kaže, opustili jer trebalo je obraniti cijelu Hrvatsku. Još uvijek nam iza leđa ostala vojarna koja nam je isto bila prijetnja, znači 2. smo 9. bili u Jasenašu, a 15.9. naše vojno skladište Štištac je isto letilo u zrak jer su oni to izminirali. I 17.9. je pala vojarna i onda smo se oslobodili svih tih zala koji su nam pretjeli za leđa. 29 godina nakon akcije koja je utjecala na sve daljnje borbene aktivnosti u ovom dijelu Hrvatske, sudionici se sjećaju s posebnim ponosom. Bila je, ističu, vjesnik slobode i podstreh svim ostalim postrojbama diljem zemlje. Vjerujem da svi ovi hrabri bojovnici danas okupljeni asociraju uspomene na te dane 91. godine. 29 godina iza, siguran sam da bi ovo trebalo biti zabilježeno i u udžbenicima u Republici Hrvatskoj kao jedan od školskih primjera kako se, kad se brani sa ljubavlju i srcem, može učiniti sve za domovinu. Jer upravo zahvaljujući toj akciji uništen je i plan stvaranja Velike Srbije s granicom Virovitica-Karlovac-Karlobag. Virovitica je, zahvaljujući oslobođenju Jasenaša, ostala nepokoren grad. Berba duhana u punom je jeku, pa je slatinski Agroduhan organizirao prve dane polja duhana. Za 30 kooperanata na pokusnoj plantaži te tvrtke u Novoj Šarovki pokazali su rezultate duhana navodnjevanog sustavom kap na kap, kao i tehnologiju uzgoja. Jer klimatske promjene, naglašeno je, svake godine sve su izraženije, a budućnost uzgoja duhana, osim u strojnoj berbi, počiva i na implementiranju sustava navodnjavanja.
Od 700 hektara zasađenog duhana, kooperanti tvrtke Agroduhan navodnjavaju trenutno nešto manje od 30% površina. No sve je izvjesnije da će trenutnih 200 hektara pod sustavom navodnjavanja morati ubrzano povećavati zbog sve težih vremenskih uvjeta za uzgoj te biljke. Prije 3 godine svoj duhan počeo je navodnjavati i Tomislav Horvat. Nema niš bez vode. Baš kod nas se vidi ovoga, tu se vidi na ovome pjeskovitome rezultata i kod nas se vidi di je voda, di nije voda, velika razlika. Sustav navodnjavanja kap na kap pokazuje da je navodnjavanje u početnoj fazi rasta duhana izuzetno važna operacija. U konačnici su veći prinosi, a duhan je kvalitetniji. Prinosi zavisi od sorte, koja je ranija, kasnija sorta, Francuz je ovaj, on dosta je lagan duhan, malo manji prinos je, a NC koja kasnije sorte su puno bolje prinose daju, 200-300 kila po jutru više i 400, sve zavisi od tla. Zašto implementirati sustav navodnjavanja i kakvu tehnologiju primjenjivati, 30 proizvođača duhana doznalo je na pokusnom polju u Novoj Šarovki na prvim danima polja duhana tvrtke Agroduhan. Ovdje je, znači, pokusi su postavljeni pod navodnjavanje, što je vrlo bitno, i iz priloženog se vidi da ove godine navodnjavanje, bar u početnim fazama rasta duhana, je izuzetno bitna operacija, a inače navodnjavanje je tehnološka mjera koja bi trebala svakako biti u proizvodnji duhana. Pokušavamo na sve moguće načine tim kooperantima i stručnim savjetima i financijskom pomoći i praćenjem proizvodnje jednostavno biti korektan i pravi partner. Iako trenutno svoj duhan ne navodnjava, Josip Androš smatra da se treba prilagoditi specifičnim vremenskim uvjetima koji su svake godine sve izraženiji. Možda na jedno 4 hektara na godinu stavimo navodnjavanje, jer evo, vidjeli smo tu na pokusima da bez navodnjavanja nema ništa, a imamo pristup da možemo staviti navodnjavanje, tako da mislim da hoćemo. Kao što sufinanciramo i plitice, i gnojivo, i sve živo, isto tako sufinanciramo i pumpe, i cijevčice, i ove plave glavne cijevi, sve što im treba, bušenje bunara organiziramo, tako da sudjelujemo mi u toj financijskom trošku, jel? Naravno, ako su veći izdaci, onda to gledamo poljoprivredniku na 2-3 godine, dati, imamo kredite, imamo jednogodišnje, imamo avanse. Savo proizvedeni duhan ta tvrtka izvozi, a osim klimatskih promjena, ove godine sva svjetska tržišta u jednom trenutku zaustavio je i koronavirus. Kupci su zaustavili svoje aktivnosti, imali smo problema u veljači, međutim 700 hektara koje mi otprilike imamo, to su naši kooperanti, oni su ostali vjerni našoj tvrtki, ja im zaista skidam kapu do poda i zahvaljujem, jel? Što imaju na neki način i povjerenje i vjeru i nadu, idemo dalje proizvoditi. A iako je neizvjesna, budućnost proizvodnje duhana donosi i određene promjene. Onaj tko se tim poslom želi baviti i dalje morat će, osim navodnjavanja, početi primjenjivati strojnu berbu. Jer berača je sve manje, a posla jednako, pa je to i jedini način opstanka. Stigli smo na kraju i do vremenske prognoze. Sutra će u prvom dijelu dana biti pretežno oblačno, mjestimice s kišom, ponegdje na Jadranu i pljuskovima s grmljavinom. Od sredine dana izgledno je smirivanje, pa će u većini predjela poslije podne prevladavati sunčano. Vjetar će biti slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni, a na Jadranu, osobito u Dalmaciji, vrlo jak sjeverozapadnjak, na sjevernom dijelu duž obale i bura. Najniža temperatura zraka bit će od 11 do 16, na Jadranu od 16 do 20, a najviša dnevna uglavnom između 19 i 24, na Jadranu od 24 do 27 Celzijevih stupnjeva. Vremenski utjecaj na meteoropate i kronične bolesnike bit će malo povoljniji nego prethodnih dana. Još uvijek su moguće tegobe vezane uz zdravlje, osobito kroničnih bolesnika, ali će one biti nešto slabijeg intenziteta. U danima pred nama, prema prognozi Državnog hidrometeorološkog zavoda, bit će djelomice ili čak pretežno sunčano. U unutrašnjosti ujutro bit će mjestimice magla, osobito u srijedu.
Vjetar većinom slab na kopnu, a na Jadranu umjerena bura, osobito na sjevernom dijelu gdje mjestimice može biti i jakih udara ponajprije ujutro, a danju često umjeren sjeverozapadnjak. Jutra će osobito u gorju biti svježa s temperaturom u unutrašnjosti većinom od 10 do 15, a na obali i otocima od 17 do 22 Celzijeva stupnja. Dnevna temperatura bit će u postupnom porastu, na kopnu od 22 do 27, a na Jadranu od 26 do 31 Celzijev stupanj. Toliko za danas, stigli smo do kraja dnevnika. Hvala što ste bili s nama, poštovani gledatelji. Budite i sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Do tada, lijep pozdrav!